Sloboda odlazi na pripreme, radili ste treninge, radili ste dvije kontrolne utakmice sa Čirom Blaževićem. Kako je to sve izgledalo u Omiću kada je šef stručnog štaba Miroslav Čiro Blažević? Pa, povučena je jedna linija ozbiljnost sigurno od prvog dana kad smo se upoznali sa gospodinom. Došao je na večer, upoznali smo, odmah smo vidjeli koliko je ta veličina trenerska, znači na nas sve je utjecala pozitivno i sad iz svakog treninga nešto novo naučimo, sigurno velika šansa za nas sve da napredujemo fudbalski, a ozbiljnost kluba je pokazala dovođenjem igrača, znači sigurno kvalitetnih pojačanja, dovođenjem trenera kakav je Čiro, sve govori šta su ambicije kluba. Znači, jedini cilj i još uvijek ostaje Premier Liga i to ćemo učiniti svim silama, idemo na pripreme, da se pripremimo. Znači 14 dana bit će sigurno paklenog rada, dobrih utakmica. Nemamo što, znači jedini cilj Premier Liga. Kakva je ovo sad ekipa za razliku od onih što je iznijela na leđima svoj mjesečni dio prvenstva, evo po tvojom mišljenju, da li je to puno bolja i puno kvalitetnija ekipa koja zaista ima kvalitet za ulazak u Premier Ligu? Pa, razlika je sigurno evidentna. Mislim, ovo, odigrali smo tek dvije utakmice po poluvrijeme, to je teško za red sad, to je to. Ali poznajem igrače koji su došli, igrao sam s njima, imao sam priliku da igramo i prije u Slobodi i u nekim drugim klubovima, sigurno da posjeduju kvalitet i da će dati sigurno jedan dio dobar doprinos da pokažu da je to stvarno ekipa koja može da traži prvo mjesto u ovoj ligi. Kratko još samo u Kopru, 5. februara, utakmica sa Crvenom zvijezdom, direktno na Areni Sport, to isto odjeknulo. Kako igrači, kako ti kao kapiten gledate na taj susret i na činjenicu da će vas gledati ne znam koliko hiljada ljudi u direktnom prenosu? Pa, ne znam, sigurno, utakmica koju svi hoće da vidi, sigurno bit će zanimljivo ako ništa. Naše je da pokažemo koliko možemo i sigurno dobar protivnik, da se izmjerimo sigurno svoje kvalitete, mogućnosti, a stari rivali sigurno će utakmica biti zanimljiva ako ništa. Ćao Jasko! Hajde. Hajde. Hajde.